Za slučaj da neko ne zna ove osnovne stvari, zato su vam služiti šalabahteri. Ali ja vjerujem da vi već to znate, jel' tako? Meni je kod ove teme super drago to što od kako je držim, to je sad već prošlo nekoliko godina, percepcija javnosti se dosta promijenila. Ne? I mislim, prije kad bi ja pričala o energetskoj anatomiji, on se, ja vidi ova luda totalno, to neke energije nešto, neki vudu nešto. Međutim, nedavno sam saznala jedna, moja prijateljica se žalila jedna doktorica, ne? Kaže, na šta, dolaze mi tineđeri, kužiš, i onda me pitaju za čakre. Čakre, pobogu. Tako da, ljudi su počeli shvaćati da to postoji, da naše energetsko tijelo postoji i da ne mora baš sve biti opipljivo i vidljivo. Zašto je to tako i zašto mi imamo skepsu između toga što je opipljivo i vidljivo, odnosno neopipljivo i nevidljivo? Zbog toga što smo odgojeni, odgojeni smo na jednom starom vjerovanju zapravo iz 19. stoljeća, ne? To je Newtonovo vjerovanje da je materija jedino što postoji. Okay? Jabuka, gravitacija i te stvari. Ne? No srećom, evo, evoluiramo, tako da evo, došli smo do tu da možemo čak i pričati o tome. Kad počinjemo uopće pričati o energetskoj anatomiji, iz perspektive joge, mi zapravo pričamo o dva pojma koja će se ponavljati, a dva pojma to su Puruša i Prakriti. Okay? To su dva pojma koja morate znati. Puruša i Prakriti, to je materijalno i duhovno, tako ćemo to reći otprilike. Odnosno, Puruša je ono što u Upanišadama zovemo Atman, odnosno vječna duša, odnosno taj univerzalna svijest, čak možemo reći kolektivna svijest, ne? Ovo jedno o kojem joga priča. Ne? To bi bila Puruša i Puruša je zapravo onaj svjedok o kojem pričaju joga sutre, ne? Svjedok promjena koja doživljava Prakriti, koja je naša fizička, naše fizičko postojanje. Ne? Prakriti bi onda u tom slučaju bilo što? Materija. Sva materija. Znači sve što je čvrsto, sve što je gusto, što možemo dotaknuti, opipati itd. Ne? Jučer smo pričali o tome, znači Prakritijem vladaju tri gune, jel tako? Tri kvalitete prirode koje se konstantno izmjenjuju. Okay? Koje su tri gune? Još. Ne tapas. Da, znači rađas, satva i tamas. I te se tri kvalitete prirode konstantno izmjenjuju. Da li to razumijete? Da li možete razumjeti taj princip stvari koje se konstantno kreću u smislu da gle, i ti sam si svaki dan konstantno u toj istoj promjeni. Malo si nabrijan, malo si umoran, jel tako, malo si baš onako kako treba. Boljim danima, kad te zgromine. Dakle, kad pričamo o tom opipljivom versus neopipljivom, jel te, odnosno materijalnom i nazovimo energetskom, mi pričamo zapravo jako puno stvari tu koje su nevidljive, jel tako? Mislim, ono, da, mi kroz naša čula percipiramo sve moguće, ne baš sve, ali da, razno razne inpute koje dobivamo izvana. Ne? I onda percipiramo govori, percipiramo vidom, percipiramo na sve moguće načine, osjetom, dodirom itd. Međutim, čime percipiramo, na primjer, situaciju kad znaš da te neko gleda iza leđa? To je ono što se zove šesto čulo, da. Odnosno, našim energetskim poljem zapravo. To je onaj dio nevidljivi nas
koji ti osjetiš kad ti neko, kad ti neko dođe rukom tu, ti osjećaš tu ruku, jel tako? Mislim, iako te on možda nije taknuo. I mi zapravo komuniciramo neverbalno jako puno, jel tako? Dakle, neverbalna komunikacija bi bila koji dio naših osjetila? Opet energetsko tijelo više manje, jel tako? Mislim, da, naravno, ti primjećuješ, tvoj mozak percipira i tako dalje, i tako dalje. Ali postoji jedan dio, dakle, energetskog polja čovjeka koje djeluje na drugo energetsko polje čovjeka. Ne, vratit ćemo se poslije kad budemo čakre radili baš na to konkretnu stvar. Ne. I, mislim, u krajnjoj liniji, gle, neke emocije tebi u tijelu rade promjene, jel tako? Mnoge emocije ti rade u tijelu promjene. Znači, kako to radi? Jel' tako? Kako to radi? Tako što zapravo tvoje energetsko tijelo, koje ćemo poslije vidjeti kako izgleda, prenosi more informacija, tako je. I, dakle, mi toga postajemo sve više i više svjesni. Ova slika ovdje su vam Shiva i Shakti, famozni Shiva i Shakti. Shiva i Shakti su vam opet iz jogijske terminologije, osim Puruše i Prakriti. Shiva i Shakti su dva ista principa zapravo. Znači, Shiva je ta svijest, taj... Dakle, ovo što mi u našem postojanju doživljavamo kao svijest, to je isto Shiva, ne? I naravno, Shiva bubnja u svoj bubanj i radi cijeli svijet i svu materiju i tako dalje. Kako? Uz pomoć svoje Shakti, okej? Okay? Shakti bi bio princip, nazovimo to, ženske energije, znači materijalnog, stvarajućeg, kreacije. Okay? I zato vam je Shiva uništavač, zato što on nema formu. Dakle, svijest nema oblik, nema formu, ne, nema materijalni dio ako nema Shakti. Ako imamo spoj te dvije stvari, to znači da postoji nekakav materijalni oblik. To bi značilo da svaki predmet i svaka stvar u sebi sadrži oba principa. Ok? Je vam to jasno? Naravno, kao i mi. Znači, Shakti bi bila majka trodimenzionalnog ovog našeg iskustva. Okay? I to je ta famozna Maja o kojoj pričamo. Znači, Maja se jako krivo prevodi kao iluzija, jel' tako? Dakle, ona je iluzija u smislu da to nije jedino stvarno. I ako mi percipiramo samo materijalni svijet kao nešto što je nama dano na raspolaganje, to je ogoljeno, to nije točno, odnosno nije kompletno. To je samo jedan mali dio toga svega što se zbiva. Ne? I Maja nije iluzija uopće. Maja znači magija, čarolija, nešto što je jako moćno zapravo. Šak znači imati moć. Znači, mi zapravo imamo moć da kreiramo svoju vlastitu Maju. Ok? Upratite? Znači, cijeli projekt manifestiranja, Sergio, vam je temeljen na tome da ti kreiraš svoju Maju. Jel' tako? Ako je to iluzija, ako to gledaš kao nešto što je samo dio tvoje glave, odnosno tvoje Shive, ne, u tom slučaju puno lakše upravljati tom svojom materijalnom stvarnošću na način da ti to doživljavaš kao svoje igralište. Tako? To bi Maja trebala biti. Ne ovo što mi imamo zapravo jedan strah od materijalnog u smislu da materijalno nas zapravo ne zadovoljava, zato što mi bi ga promijenili nekako, ne paše nam baš najbolje sve to materijalno, jel te? I zapravo želiš utjecati na to da to sve skupa bude bolje oko tebe, jel tako? I imaš priliku, kaže ti yoga, jer to je samo jedan dio tebe. Ne? Plus to je tvoje igralište na kojem ti možeš upravljati. Ne? Vratit ćemo se možda kasnije na to ako stignemo. Ali zapravo Maja vam je poziv na manifestiranje vlastite stvarnosti, odnosno iskustva tog života. Ne? Jer, dakle, svijest se spustila u materijalno da bi iskusila neka iskustva. Okay? To smo mi. I mi zapravo konstantno šaljemo naše iskustvo u kolektivnu svijest. Ne?
Kako kroz naša energetska polja? E sad. Naravno, kad vidite ovu sliku, znači vidite Šivu i Šakti koji su zajedno. I u jogi imate tu divnu uvijek isti temelj, a temelj je ljubav. Znači Šiva i Šakti konstantno vode ljubav da bi mogli manifestirati ovaj naš materijalni svijet. Okay? Ljubav, ljubav, ljubav. U temelju svega vam je ljubav i bhakti. Bhakti znači bezuvjetna ljubav prema svemu, i stvorenom i nestvorenom. Okay? Bhakti je temelj kreacije, znači bez te vrste ljubavi između svijesti i materije u ovom našem slučaju, između Šive i Šakti, nema svemira, okay? Nema kreacije. Kreacija se ne može dogoditi sa samo jedne strane. Okay? Ovo vam je energetsko polje. Znači, energetsko polje izgleda kao krafna sa rupom u sredini i u principu ide u svim smjerovima, ne? I konstantno se vrti oko tebe. E sad, razni znanstvenici imaju različite ideje koliko je to naše energetsko polje, ali zapravo naše energetsko polje se spaja sa svim ostalim energetskim poljima. Ne? Znači, moje energetsko polje sada se spaja sa svim vašim. Vaše energetsko polje je jedno veliko energetsko polje iz moje perspektive sada. Jel te? I vi osjećate to zajedništvo, jel da? Mislim, vi osjećate da ste vi jedna skupina ljudi. Čim se osjećate kao dio neke grupe, to znači da su se vaša energetska tijela pospojila. I one se pospajaju samo zato, mislim, ne moraš ti niš puno raditi, moraš fizički se približiti. Ako ti osoba jako ne paše, to znate, nećeš htjeti tu bit, jel tako? Znači, ima ljudi koji ti nikako ne sjednu i nemaš pojma zašto. Jednostavno, njihovo energetsko polje taj čas ne vibrira na istoj razini kao i tvoje. Možda će sutra biti bolje. Ono, uglavnom... Često neće, ne? E sad, dakle, šta kaže znanost? Kaže Nikola Tesla, ako želiš otkriti tajne svemira, razmišljaj o energiji, frekvenciji i vibraciji. Je li tako? Ili o kome? O Šivi. Šiva je bitan. Znači, razmišljaj o energiji, frekvenciji i vibraciji. Okay. Znači, Einsteina imate, jel tako, koji kaže da je sve energija, da je tijelo energija, da je sve materijalno energija. Okay. I sve što mi možemo dotaknuti, okusiti, pojest, je, jel te, sastavljeno od energije. I energija znači aktivnost, grčki energija znači aktivnost, znači nešto što ne nestaje, nego se stalno mijenja i stalno negdje ide. Ona je, energija je konstantno aktivna. Okay? I zato, znate, ono, recimo kad dođete u neki prostor gdje možda ili nekog nije dugo, dugo bilo ili su se neke loše stvari događale i onda imate... Reći ćete da je tu energija ustajala, da nema energije, da je nekako... Da, zato što se ne kreće. Znači, njeno prirodno stanje je kretanje, ona se mora kretati. Ne? I energija koju možemo dotaknuti, znači ova pod naše tijelo i tako dalje, ima gustoću ove naše 3D, znači ove naše dimenzije. Okay? Vibrira na ovoj gustoći. Kad se vi u svojim mentalnim stanjima prebacite na neke druge gustoće, što se može dogoditi ako, recimo, najjednostavnije, odete na... Meni se to prvi put dogodilo na jednoj šamanskoj radionici, ono, bez veze, u 9 ujutro, žena je počela mlatiti bubanj i razrijedila je prostor. I mi smo ušli u jednu drugu gustoću. I ti osjećaš da tvoje tijelo više nije tako gusto. Da prostor više nije... Odnosno da objekti nisu više tako gusti. Ne? Ti možeš vidjeti da oni titraju. Ne? U određenim stanjima svijesti možete vidjeti da zapravo sve oko nas titra, da ništa nije jako čvrsto. Ne? I da si ti dovoljno sam sebe uvjeriš, ti bi mogao proći kroz zid. Da si ti u stanju uvjeriti samog sebe da je taj zid prazan, jer on je prazan, jer vidite kad gledate molekulu, ona je prazna, jel da? Možemo proći kroz zid. Međutim, mi smo se dogovorili sami sa sobom da ćemo poštivati neka od pravila ovog 3D-a, jer nismo tu došli slučajno, nismo tu došli bez veze. Došli smo ovdje iskusiti
nešto, uživati u ovom životu, na koji god način da to jest. I zato ne želimo zapravo jako mijenjati ta naša pravila egzistencije u trodimenzionalnom svijetu. Okay. Me pratite? Okay. Znači, sva energija vibrira u svojoj brzini. Okay. Na isti način vibrira naše energetsko tijelo i ono se ne vidi zato što nije u ovoj gustoći. Okay. Ista stvar, znači, ono što smo jučer pričali, počeli, pa ćemo danas nastaviti, a to je sve je sastavljeno od pet elemenata. Okay. Pet elemenata je temelj našeg svemira. I znači, šta god da ti sad tu pogledaš i ova teka i ova bočica i ja i vi i tako dalje, ima istu bazu. Okay. Svemir i nebo i oblak i oči i um percipiraju stvari. I sve te stvari imaju sve te elemente u sebi. Okay? Znači, sve oko nas je građeno od svega istog. Mi smo građeni od svega istog. Znači, ovaj stol, ja i vi smo građeni od istih stvari. Šta to znači? Znači, u teoriji jogijskoj svi smo jedno. Jel možemo to sad shvatiti na ovaj vrlo banalni način? Znači, elementi, pet elemenata brijena okolo i stvara razno razne stvari ovisno o gustoći, odnosno ovisno o tome kakvu vibraciju to nađe, koliko je to gusto. Okay? I onda se tu stvori nešto što je nama fizički zanimljivo i prepoznatljivo. Okay? Bang! Ok, vratit ćemo se na elemente. Dakle, elemente mi konstantno osjećamo, jel tako? Vjetar puše i osjetimo da je to element zraka, jel tako? Dišemo, osjećamo da u našem tijelu postoji element zraka, jel tako? Vatra gori, osjećaš toplinu, vidiš tu vatru, jel tako? Zrak možda ne vidiš, možda vidiš, ponekad da, ponekad ne. Dakle, vatru imaš u sebi, jel tako? Nekoliko njih uglavnom, više toga ne. Dakle, elementi konstantno grade naš svijet. Evo, može, vratit ćemo se poslije. Znači, način na koji mi vibriramo nam dozvoljava da imamo tu komunikaciju međusobno. Naprimjer, kad nekog jako dobro poznate, on može stajati na drugom kutu dvorane i ti ćeš se pogledati jednu milisekundu i značiš točno šta taj neko misli. Jel' tako? Kako bi to objasnili iz ovog našeg Newtonovog svijeta? Nikako, jel tako? Ne možeš to objasniti. A da kažeš, ja, neverbalna komunikacija, pa nemam pojma, imaš to raznih stvari. Vibriramo slično i prepoznajemo. Naravno, naša energetska tijela su spojena zapravo, nisu se ni odvojila. Jer činimo jedni drugima naše energetske tijelo, naše energetsko polje. Ne? I kad si ti s nekim jako blizak, ti se s njim razumiješ, dakle, iako možda ste vi fizički donekle daleko. Ne? Dakle, telepatija apsolutno postoji, mislim, svi smo je iskusili. Ne? To je zapravo telempatija, to je empatija, suosjećanje, odnosno ti osjećaš drugo biće, jel' tako? Imam prijateljicu koja živi u Amsterdamu i živi u Amsterdamu već 20 godina, a prije toga smo živjela 20 godina na potpuno dva različita grada. Mi se konstantno osjećamo i ja znam kad će ona mene nazvat, jer ja na nju mislim već dva dana. Okay? Znači, takve stvari imate svi u svom životu. Ne? Imamo jako jake odnose sa svojim bližnjima, naravno to braćom, mamama i ostalima. I uvijek imate one famozna istraživanja blizanaca koje možete odvojiti odmah nakon rođenja, a oni će se dalje osjećati na dva različita kraja svijeta. Mislim, sad ako zatvorite oči, vi ćete osjetiti sva bića u prostoriji. Je li tako? Mislim, ti osjećaš da oko tebe titraju ljudi. Okay? I mislim, u krajnjoj liniji, znati se dogoditi da, ne znam, dođeš na neko novo mjesto i probudiš se usred noći i čini ti se da je neko tu. Jel' tako? Dakle, neko je ostavio svoj energetski otisak tu. Okay? Znači, kad vi uđete u stan od nekoga, vi osjećate njegov energetski otisak. Da. Onda ti je negdje ugodno, negdje ti nije ugodno. Znači, mi kako hodamo svijetom, mi tako ostavljamo svoje
svoje čestice energije puštamo. I sad, dakle, ja vas neću daviti previše sa ovim znanstvenim dijelom, jer bi više voljela da se posvetimo ovim zanimljivim stvarima. Ali ono što je zapravo ključno je da shvaćaš da tvoj utjecaj na okolinu je doista velik. Ono što smo jučer malo takli, znači tvoj energetski otisak je svugdje gdje si ti bio. Naprimjer, kad se vratiš u svoj roditeljski dom, tebi se osobnost malkice promijeni, je li tako? Zašto? Ti se vratiš na svoj energetski otisak i on ti se nalijepi naravno odmah nazad jer ga prepoznaš, ti ga znaš, mislim, to energetsko tijelo ga odmah primi natrag. I zato mi kad dođemo to u roditeljski dom, gdje ima puno tvog otiska, taj te otisak ti se nalijepi nazad i ti postaješ ponovno ono isto dijete i počneš se ponašati kao buntovni tineđer i ko zna nija šta. Svašta ti se desi. I ako ne znaš to, ako ne znaš prepoznat kako gle koja suluda misao nije mi se javila već 15 godina, ono, ali mi se tu javljala stalno u sobi mojoj, jel te? Ako to ne znaš prepoznat, šteta je jer onda odreagiraš ponekad malo bedasto. Ne. E. Ili recimo ako imate neko mjesto koje vam je super drago, idete tamo na godišnje i tako dalje i tamo se osjećate super radosno, dovoljno je samo doći tamo i ta radost je odmah prisutna, jel tako? To ste primijetili isto. E. Znači to je naš energetski otisak. E, imate jedan odličan film i to vam preporučam ovu verziju od 5 sati, a zove se What the Bleep Do We Know. What the Bleep Do We Know, ima prijevod. Tako nešto. Koji k znamo, dobro. E, okay. Pogledajte si dugu verziju, znam da je malo tlaka, ja sam gledala u par navrata zato što nisam... Puno fizike. I puno kvantne fizike, i tako dalje, i tako dalje. Odličan je film i kažem, pogotovo ta verzija od 5 sati, jer ova od 2 sata išla u kino, pa nisu smjeli to. Da, dugačku verziju si uzmite jer je puno, puno bolje objašnjeno. Što se tiče znanstvenika, oni su odavno dokazali ovo sve o čemu ćemo mi danas pričati. I ta suptilna anatomija zapravo je nasljeđe iz davnih, davnih vremena. Ne? I, ti drevni narodi su opet znali jako puno više o našim suptilnim tijelima i već imate naravno Kineze i njihov famozni chi, jel tako? I meridijane, i akupunkture, i akupresure i tako dalje. To je poznato još davno, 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 davno. Ne? Vede, šamani i svi ostali opisuju energetsko tijelo, energetska polja, kolektivnu svijest. Znači, u šamanskim vjerovanjima, to je meni bilo jako interesantno i korisno do neke mjere, postoji vjerovanje, znači da imaš tu kolektivnu svijest s kojom si ti konstantno spojen. Ne? I, dakle, onaj bubanj šamanski služi da, prostor, da gustoću našeg 3D-a malo razrijedi, da možeš lakše doći do kolektivne svijesti, do kolektivne informacije. Tvoj zadatak, mislim tvoje iskustvo ovog života, je da hodaš okolo, šalješ svoje informacije u kolektivno polje i primaš iz kolektivnog polja informacije koje su tamo došle. Ne? I zato vam je, na primjer, kad imate ova znanstvena, velike, neka znanstvena dostignuća, vrlo često nekoliko ljudi u istom periodu napravi slične stvari. Jeste to primijetili? Da. Zato što naše kolektivno polje nama daje informacije. Okay? I meni je bilo super kad je moj učitelj meni rekao da jer ti vidiš kako ljudi odjednom puno bolje vježbaju aštangu. To je zato jer puno, puno ljudi na svijetu je odjednom počelo vježbati aštangu i sad imate 30 milijuna ljudi koji vježbaju aštangu i mi zbog toga brže napredujemo. I činjenica je da svi u ovoj sobi puno brže napredujete nego ljudi s kojima sam ja išla u školu. I ja sama. Meni je trebalo puno duže da dođem do nekih stvari do kojih ste vi došli u godinu dana, manje. Okay? Tako da, evo, kolektivno polje radi tako kako radi. Zašto naš zapad ima taj čudni problem sa tim našim energetskim poljem i svim stvarima koje se tu događaju? Zato što
imamo pristup da je tijelo građeno isključivo i samo od materije. Okay? To što je stanica prazna, to što mi imamo elemente, to što mi djelujemo itd. To nema veze. To što misli djeluju na tijelo je već... Ono, kao ti si živičan pa imaš gastritis, kao, ali nema veze. Mislim, to ima puno veze, jel tako? Tvoja ljutnja djeluje na tvoje tijelo na isti način. Mislim, ajmo početi gledati to, ljudi moji, na pravi način, ono, povezati neke stvari. Ne? Mislim, psihosomatski, to je psihosomatski, to je kao da ti neko ono kaže, ti si glup, kužiš. Sad postoji. Pa, kao što je rekao, super, sad je napokon je krenulo. Pa je, ali evo, znaš ono, nisu ljudi ni blizu još educirani o tome i treba će dosta vremena sad da prihvatimo to. Jer, mislim, unatoč tome što naša zapadnjačka moderna znanost dokazuje ovo sve skupa, ne, i dakle, pogotovo ove nove fizičke teorije, fizike, ne, su stvarno fantastične i zato vam treba ovaj film, ne. Dakle, moderna znanost dokazuje da naše tijelo nije fizička struktura, nego energetsko polje. Međutim, kako ćeš ti operirati energetsko polje? Gdje ćeš ti zarezati energetsko polje? Traži puno više mi razmišljanja, jel te? Traži puno više razumijevanja i traži razumijevanje od nas samih prvenstveno, jer zapravo niko ne može dijagnosticirati naš problem tako dobro kao mi. Može nam pomoć da uvidimo neke stvari, ali samo mi možemo povezati te naše suptilne neke igre u našim glavama i tijelima i tako dalje. Ne? Da, dakle, kvantna fizika je ono što je nama interesantno, jako interesantno. Ona priča o tome kako se zapravo materija stvara, tako. Kako mi vidimo svijet oko sebe i kako mi zapravo manifestiramo sve to skupa. Koji je to princip, koji je to recept, jel te? Znači, valovi čestice, jel to znate? Znači, ti kad usmjeriš svoju pažnju na nešto, to se mijenja. Okay. I vi svi znate, to je od svog života praktičnog. Mislim, ti kad usmjeriš svoj fokus na nešto, to nešto će uglavnom biti dobro, jel tako? Jer ćeš se pozabaviti tim. Ako kuhaš maneštru i posvetiš se tome, svu svoju pažnju, ta maneštra će se dogoditi. Ako si zaključio da ćeš je skuhat i onda si zabrijao i otišao čitat nešto, neće se dogoditi. Okay? Hoću vam reći od vrlo banalnih stvari nadalje. Ne? Ako ti usmjeriš svoju pažnju na svoj projekt, na primjer, sad neko puno vas tu, ja se nadam, će voditi jogu, je li tako? Ako vi sav svoj fokus, svo svoje energetsko polje usmjerite u taj projekt će rast, stvorit ćeš ga. Okay? Ako si površan i malo svoj fokus je tamo, a malo tvoj fokus je vamo, pa nisi sasvim siguran šta bi, nemaš fokus, jel te? Taj projekt se neće dogoditi na način koji bi ti htio. Okay? Znači, samo je pitanje usmjeravanje pažnje na nešto. Znate i sami da kad na neko polje svog života usmjerite svoj fokus, to polje odjednom procvate ili se počne mijenjati ili šta već treba za tu vašu situaciju životnu. Ne? Ako je vama vaš, ne znam, brak na sporednom mjestu trenutno jer imate druge probleme, taj brak će malo biti, jel tako, neće baš biti, neće cvjetat, jel tako? Okay. Na taj način radi stvaranje našeg materijalnog svijeta. Znači, tamo da ti usmjeriš svoju pažnju, taj se stvar stvori. Okay. O tom potom. Okay. Ono što je zapravo ideja tog stvaranja svijeta oko nas je ona ideja o kojoj smo već pričali, a to je da si ti jedini subjekt. Okay? Ti si odgovoran za apsolutno sve što se događa oko tebe. Tvoje iskustvo života je ono gdje ti usmjeriš svoju pažnju i tamo se stvari počinju manifestirati. Okay? Ti si subjekt, sve je ostalo objekt. Razumijete to? Smo došli do razumijevanja toga. Mic po mic doći ćemo. Okay. Znači, drugi ljudi su u vašem životu objekt. Vi ste odgovorni za svu svoju komunikaciju prema drugim ljudima. Sjećate se toga?
vi ste odgovorni za sve što se vama u životu desi. Iz nekog razloga ste trebali, željeli, dozvali to iskustvo koje vam se dogodilo. Ako je to iskustvo bilo jako neugodno, to je iskustvo iz kojeg vi iz nekog razloga trebate nešto naučiti. Želite nešto naučiti i tu informaciju poslati u kolektivnu svijest da svi znamo. Ok? Da, sjesti će to. Kad budemo radili yoga sutra, možda ćemo se uspjeti pozabaviti svime time. Ali zapravo ono što je ideja tog subjekta i objekta je da ti mijenjaš svoj svijet. I vi sami znate da u trenutku kad vi promijenite razmišljanje o nečemu, sve se zapravo mijenja. Naprimjer, mi svi imamo traume iz djetinjstva i tako dalje i tako dalje. I u trenutku kad ti odlučiš oprostiti svom roditelju, dakle, dođe trenutak u životu kad zaključiš da ne možeš više sahrvat sa tim glupostima i da ćeš morat oprostiti tom svom roditelju. Mislim da se razumemo, roditelji su za sve krivi nama u našoj glavi. Oni su naši najveći učitelji. To znači ili gledaš što oni rade, upijaš i to ti daje inspiraciju, ili vidiš šta nećeš nikad htjet da ti se događa u životu. Ali oni su naši primarni učitelji. I treba im zahvaliti na tom. Šta god da je ta lekcija, ona je tebi iz nekog razloga, ti si je htio. Okay. I u jednom trenutku odlučuješ oprostiti svom roditelju. Šta će se promijeniti kad ti to stvarno uspiješ? Ko je od vas tu uspio? Sve se mijenja. Prvo se ti osloboliš od tebe. Oni se promijene. A ja, više nije to to. Znači, taj odnos više nije ni blizu isti. I ono, oni ti se smiju kad te vide i jedva čekaju da dođeš. Znači, oni su se promijenili. Zašto? Tvoja percepcija se promijenila i ti više ne gledaš u ovom smjeru, nego gledaš u ovom smjeru i cijeli svijet oko tebe se mijenja. Okay? Jel ovo vam dosta kao primjer? Jeste shvatili šta hoćemo reći s time? Ok. Da. Imate onaj efekt stotog majmuna, to ćemo još samo spomenuti pod ovom znanost varijantom. Znate za efekt stotog majmuna? Da, još jednu. Svaki put je dobro. Da, ja svaki put ispričam to, nemam pojma zapravo točno koja je priča, ali nisam sigurna gdje se to dogodilo, ali dakle da. Znači, kad jedna vrsta, znači, mi imamo to naše energetsko polje. Ono se zove svakako. Morfogeničko, bio, ne znam, plazmatično, ovako, onako, ovisi koji znanstvenik je tu radio na tome, to je sve jedno te isto. Ne? I kad jedan pripadnik polja promijeni svoje ponašanje, to polje se neće puno promijeniti, jel' tako? Međutim, kad sve više i više i više pripadnika jednog polja promijeni ponašanje, u jednom trenutku se događa da cijelo polje se mijenja i svi oni mijenjaju svoje ponašanje. Ne. I znači, tu imate taj test sa stotim majmunom. On nije stoti, ja ne znam koji je on broj, ali stoti majmun je više onako da znamo, da se sjetimo. Dakle, majmuni koji su živjeli na tropskom otoku gdje su bacili atomsku bombu, morali su početi prati svoju hranu da bi uopće mogli preživjeti, jer je sve skupa, jel te? Nije baš dobro za njih. I onda su znanstvenici učili majmune da peru svoju hranu. I onda je jedan po jedan po jedan i to je bilo jako, jako, jako sporo dok su oni međusobno učili. Znači, dugo je trebalo da treći majmun počne, dugo je trebalo da deseti majmun počne. Međutim, kad je došao stoti, što kažem, nije stoti kao broj, mislim da je bilo 1%, 2%, tako nešto od vrste. Kad dođe stoti, svi majmuni na cijelom svijetu, znači ne samo na otoku, počinju prati svoju hranu. Okay. To je evolucija. Znači, kako mi kao bića evoluiramo? Kroz naše energetsko polje. Znači, šta? Šaljemo informaciju i u jednom trenutku ta informacija je toliko snažna da se razdijeli na sve pripadnike tog polja. I zato mi bolje vježbamo aštangu. Okay. Ušla je u energetsko polje. Da, ok. Dakle, ovo sve što ste vidjeli, tu su energetska polja ljudska, a ono što je nama isto tako zanimljivo je energetsko polje zemljino, koje je isto. Okay. Sve je isto.
Znači, mi samo pričamo o poljima koja se spajaju u sve veće i veće i veće polje da bi zapravo na kraju imali to jedno o kojem joga priča. Okay. Taj ultimat. Ne? Okay. E sad, danas ćemo se prije nego što počnemo s ovim zanimljivim dijelom koje svi čekamo, prvo ćemo samo proći kratko naše tjelesne omotače, znači od čega je sastavljeno naše osobno energetsko polje. Naravno, ovo ima isto tako puno veze sa čakrama i tako dalje, ali evo, morate znati za ispit, pa nek vam bude to tako motivacija. Znači, ova slika koju gledamo sada se zove panča Maja Koše. Šta znači panča? Pet. Pet, bravo. Šta znači Maja? Magija. Magija, igralište. Maja, naša 3D stvarnost, jel te? Koša bi bila ogrtač, omotač, veo, tako nešto otprilike. Ne? Dakle, ovo vam je, Upanišade vam pričaju o ovome uglavnom. I dakle, oni pričaju o energetskim omotačima oko fizičkog tijela. Ne? I u Vedanti imate tu poznatu ideju da zapravo koše pokrivaju atmana, odnosno sebstvo. Znači, šta dalje idemo, vidjet ćete, ovo su koša, znači zapravo gustoća. Okay. Šta idemo dalje, to su te koše sve manje i manje opipljive. I ona završna je zapravo veo između atmana i brahmana. To je ovaj veo na omu. Okay. Sjećate se šta znači simbol om. Znači, imaš veo koji zaklanja ultimatnu svijest. Ne, to bi bio, to bi bila ova zadnja. Ne. I, znači, ovdje imamo pet različitih koša. Prva je naše fizičko tijelo i ostalo su suptilna tijela koja, recimo, da ne vidimo. Osjećamo, ali ne vidimo. Ne. Prvo je Ana Maja Koša. Ana znači hrana. Zašto se naše fizičko tijelo zove hrana? Tijelo je nakupina hrane koju smo pojeli. Jao, grozno. Zvuči užasno. Šta smo jeli? Jao, jao, jao. Okej. Okay. Pravit ćemo se da to nismo čuli. Da. Ana Maja Koša znači tijelo hrane. Zove se još i štula sarira ili šarira, a to znači gusto, čvrsto tijelo. Znači, to je naše gusto, čvrsto tijelo i mi ga percipiramo osjetilima, hranimo ga hranom. Njegov element je element zemlje, znači nešto što je čvrsto, uzemljeno, ima gravitaciju i to sve skupa. I jogom se počinjemo baviti preko našeg fizičkog tijela, jer jadni ne znamo za sva ova ostala prije nego što dođemo tu. I fascinantno je, znači, da hrpa ljudi uopće ne osjeća svoje fizičko tijelo. Jer zapravo te kad kreneš na jogu ili na neki inteligentniju neku vještinu, ti počinješ zapravo percipirati svoje tijelo. I u prostoru, i iznutra, i tako dalje. I zapravo je zastrašujuće koliko mi opet ne znamo puno o našem fizičkom tijelu. Ne? I tu nemamo previše šta reći, osim da to naše fizičko tijelo zapravo nama služi da uđemo u ova suptilna tijela. Jer, dakle, te kad imaš fizičko tijelo, možeš osjetiti ova unutarnja, odnosno suptilna tijela. Unutarnja ili vanjska, sad je to dosta upitno, obzirom da se tvoje energetsko polje širi prema vani, ali ti ga osjećaš nekako unutra. Prana Maja Koša, to vam je sljedeći omotač i to je onaj kojeg možemo osjetiti kad dođemo nekome blizu. Ne. To je ono što mi radimo kad se rukujemo. Mi zapravo idemo osjetiti prana Maja Košu od druge osobe. Ano. Prana je životna energija, dakle prana o kojoj svi pričamo, ne? Prana čiji i tako dalje. Dakle, dok ima prane u organizmu, on je živ. U trenutku kad prane više nema, on umire. Okay. Znači, on nam je zapravo, prana nam je važnija od svega drugog. Okay. I
U Prana Maja Koši je počivalište Nadija. Znači, počivalište tih kanala kroz koje prolazi prana, koje smo spomenuli jučer vezano za hranu, jer njih moramo čistiti da bi hrana, da bi naša prana mogla kolati tijelo. Ne. Čistimo ga kako? Pranajamom. Pranajama vam je direkt utjecaj na prana Maju Košu. Kad mi počnemo raditi ovu, imamo prvo fokus na naše asane, jel tako? A onda poslije dolazi fokus na šta? Na dah, tako je. Znači, to nam je teže. Fokus na dah nam je napravi teže nego stajati u bilo kojem radniku. Ono. I ako se sjećate, jogi broje dužinu života u broju udisaja i izdisaja, jel tako? Znači, toliko je važna prana unutar tijela. Ne? I naravno da prana i ima efekte na naše emocije, na naše misli, na sve što je nevidljivo u našem tijelu i vidljivo također, naravno. Ne. Znači, prana nam je baš jedna poveznica između fizičkog tijela i ovih naših suptilnih tijela, jer još uvijek imamo taj dah koji je do neke mjere opipljiv. Okay? E, ono što je kod prana Maja Koše meni zapravo zanimljivo, zato što ćemo ovdje raditi na vinjasi, je pet smjerova, odnosno vjetrova prane. Dakle, vi kad dođete kod mene na sat vinjase, vrlo često radimo neke stvari koje baš imaju veze sa ovih pet smjerova prane. Sad ćete vrlo brzo shvatiti o čem je tu. Dakle, kretanje prane u tijelu je dosta, recimo tako, definirano dokle god ti ne počneš upravljati s time i onda možeš malo poboljšati to kretanje u tijelu. Ali kretanje prane u tijelu je do neke mjere zadano. Okay. I tradicionalni način jogijski za usmjeravanje prane u tijelu su vam bande, jel tako, mudre, jel tako. Znači, mi imamo pranavaju. Ovo nemojte da vas buni. Znači, prana kao prana se piše sa velikim P i to je životna energija. Prana vaju, vaju znači vjetar, je smjer prane koji ide prema gore. Ok, e sad. Sad ćemo se svi sjesti ako ne sjedite. I probat ćete napraviti sljedeći pokret i onda ćete ga odmah i prepoznat. A to je ovaj pokret. Udah i ruke gore. Ok. Kuda ide prana? Mislim, to osjetiš, jel tako? Ti osjetiš da sve što radiš ide prema gore. Ti osjećaš kao da cijelo tvoje fizičko tijelo ide prema gore, jel tako? I kreće, znači tvoje fizičko tijelo stvarno kreće prema gore. Ok. Što znači da si puno praničan? Ha, da si malo haj, tako je. Tako je. Ima dana kad si malo praničan, jel te? Ali recimo, biti praničan znači i biti ovisan o asanama, ali ono luđački ovisan o asanama i to pogotovo ovim backbendovima, ovim to. Imate jako puno ljudi koji bi radili samo ove asane gdje se ti otvaraš. Da. Jel tako? Da, da, mi. Znači, ideja ovog slajda, između ostalog, je da objasnimo da mora postojati balans između svih pet. E. A pogotovo između dva od pet, a to je prana i apana. E sad, toga ćete se sjetiti jer smo o tome već pričali. Naša praksa štange je spoj prane koja ide gore i apane koja ide dolje. Jel' tako? I znači, apana je silazna sila, to vam je ovaj dole plavi. Nalazi se u pelvičnom podu, jel tako? I energija ide prema dolje. Jel tako? Di ide sva tvoja pažnja? Dolje. Ok. Znači, to je kretanje prane prema dolje. Koja banda nama služi za korekciju? Mula banda, jel tako? Kako se zove mula banda je banda prve čakre,
Ona vam je banda koja zapravo sprječava apanu. Znači ono kako sam vam ja objasnila bande puno puta je da sprječavamo energiju da izlazi van. I želimo da ona se zaustavi na našoj mula bandi i krene gore. Šta će se dogoditi? Koje je kretanje gore? Prana. Znači od apane mi radimo pranu i onda se desi šta? Ovo? Koja ovo banda? Džalandara banda. Zatvorimo i guramo dole. Jel tako? Mi zapravo konstantno pokušavamo pranu i apanu zadržat, skontrolirat. Kako? Da, doći ćemo i do toga. Ali ovo je zapravo više nešto što bih ja htjela da fizički osvijestite dok radite svoju praksu. I zato vas ja pilam često s time. Vas koji dođete barem na Mysore. jer spoj prane i apane te zapravo dovodi do bivanja sad i ovdje. Jer spoj prane i apane znači da si ti jako svjestan šta radiš, jel tako? Znači da si jako prisutan taj čas. Okay? I recimo ono što sam vas učila u zadnje vrijeme, to je da kad udahneš, da ideš gore, ali kad izdahneš, da držiš otvorena prsa, znači da držiš otvorena prsa dok izdišeš. Znači, umjesto da tvoja apana ide dolje, ti je zadržavaš i zapravo ono što želiš je napraviti spoj prane i apane u centru, u pupku i dobit nešto što se zove samana, vaju. Samana je ono što zovem Jackie Chan. Okay? Znači, to vam je ovaj pokret. Okay? Obično je izdah tu. Znači, kad nešto osjećaš u centru. Okay? Koja vam je banda tu? Udijana banda. Jedna i druga. Znači Udijana i banda i mula banda vam se zapravo spajaju. Mislim, Udijanu ne možeš imati bez mula bande. Tako da tu vam se događa ta Udijana koja se dogodi u nekom trenu. To je kad vi pravilno spojite pranu i apanu, može se dogoditi ta famozna Udijana banda koju ono kao čekamo da dođe i tražimo i molimo da dođe jer ne znamo je napraviti sami. Znači radimo je na ovaj način. Dosta je to, presuptilno je to za ljude koji ne bave se ovom temom. Ono, žestoko. Znači to jedinstvo prane i apane vam je zapravo ta hata. Hata yoga vam je jedinstvo uzlazne i silazne sile unutar nas. To znači u svim simboličnim smjerovima, ulazne i silazne sile. Znači, od toga kako se ti ponašaš u životu, kakve su ti odluke, da li je sve što radiš ili je sve što radiš nije dobro, jel tako? Treba ti balans između gore i dolje. Okay? Imamo Gundulića našeg, ako ništa drugo. Ko bi gore, bi dolje, kako ono već ide. Kako ide? Ti znaš. Ja sam to studirala, ali sam zaboravila, ne? Kaže Freeman da je apana dissolution of form of your fantasy. Znači, kad uspiješ dobiti taj spoj, kad ti uspiješ stvarno osjetiti tu svoju pranu, apanu itd., itd., ti si prisutan sad i ovdje i u stanju si shvatiti sve ovo što smo pričali malo prije, a to je da si ti jedan subjekt i da je sve tvoja fantazija. Okay? To ćemo pustiti. I vratit ćemo se na Samana Vaju, jer smo skužili kako u centru nam se događa jedna kompresija zapravo. Ona vam je bitna kad ćete ići skakat, jel tako? Da. Skokić, čaturanga, ovo ono, treba ti Samana Vaju da drži konstantno tvoj centar, jel tako? Ako nemaš Samana Vaju, onda si tu raskeljen i ne možeš držati bande. Praksa. Okay. U Dana Vaju vam je baš vratni ovaj dio. I to je kad udahneš, potpuno udahneš i onda udahneš još malo i onda osjetiš da tu postoji još
tu postoji još, još malo nekakve energije koja se tu događa, ne, neki smjer koji se tu događa i tu vam je, nije nešto strašno važno, odnosno taj udanavaju vam je veza prema krunskoj čakri i on vam zapravo iznosi pranu iz tijela u trenutku smrti. Kroz krunsku čakru prođe u kolektivno energetsko polje. Udanavaju, opet vam je tu Jalandhara banda, je li tako? Jalandhara bandom, šta radiš, kontroliraš svoju smrt. Zezam se. Ne znam, možda. Možda probat ćemo. Neću još ići. I još samo malo, još da popušim kao cigaru. Ok, Vijanavaju vam je prana na koži, odnosno ona doslovno se širi kroz svugdje oko nas. I doslovno po koži, ne, ona distribuira energiju kroz cijelo tijelo. Naprimjer, nakon prakse osjećate kako vam bride dlanovi, jel tako? To vam je to. Okay. Recimo, Iyengar vam je polagao užasno puno pažnje na taj... Vi znate da kad dođete na sat Iyengara, onda se koža, gleda se koji nabori su se dogodili na koži. O, da! I zato ti oni nose one male hlačice koje mi one da se sve vidi. Ne, koža se mora jako dobro vidjeti jer koža ti pokazuje gdje ide prana. Da li si ti usmjerio dobro svoju pranu i da li je taj Vijanavaju odradio svoje. Da, Iyengar je gled. To je respekt od joge. Ono, volimo mi svoju aštangu, ali on je stvarno, to je znanost, ono, totalna znanost. Ne. I recimo zbog Vijane se, na primjer, znojimo. To je ta energija koja se prebacuje na kožu. Ne. Ježimo i takve stvari. Ne. To je nešto što kreće iznutra i onda se širi prema vani. Ne. Znači, osim naše prana maja koše, imamo nešto što se zove mano maja koša. Šta je manas? Um. Ali mano maja koša je zapravo tijelo emocija. Okay? To je ono kad... To je ono što procesuira misli i emocije i zapravo što trigerira naš živčani sustav. Okay? To je naša reakcija na nešto. Mano maja koša je... tu su vam čita vrti u mano maja koši. Okay? Ovo sve što ti stalno nešto razmišljaš, pa ti dođe, pa vidiš, pa čuješ, pa manas, um, on stalno radi. Znači, to je isto tako jedno energetsko tijelo. Okay. I, na primjer, mano maja koša vam se gasi kad mi spavamo. To energetsko tijelo ne radi kad mi spavamo. Ili kad smo u komi, ili kad ne radi čita vrti, on jednostavno ne radi. Ne. Mano maja koša, zapravo meditacijom kontroliraš mano maja košu, naravno. I poboljšavaš je još jednom našom praksom. Kojom? Znači, mano maja košu napadaju senzacije izvana koja dolaze kroz osjetila. Mm-hmm. Šta mi radimo da... Pratyahara, bravo. Okay. Osim našeg tijela, emocija i uma, imamo i vijnana maja košu, a to je zapravo tijelo mudrosti, odnosno... Mi znamo da u našem umu ima nekoliko razina, je li tako? Znači, jedan je ovaj koji čita vrti. Ono, samo gluposti tu idu. Ma nije, ima i korisnih stvari, nije samo gluposti, ali nema nekih zaključaka tu, je li tako? Nego vidio, osjetio, popričao, bla bla, truć, ideš, radiš, misliš. E, vijnana maja koša je zapravo tijelo u kojem ti donosiš odluke. Znači, malo je višlje od ovog našeg emocionalno-umnog tijela, je li tako? Je ono tijelo gdje ti stvarno se fokusiraš i napraviš neku odluku. Znači, razlučuješ šta je bitno od ovog što si dobio kroz osjetila, je li tako? Znači, tu više nema ni osjetila, odnosno osjetila su napravila svoj zadatak i sad je tijelo... se dogodilo koje mora to percipirati i iskoristiti na neki način, jel tako? Ti želiš te informacije na neki način pragmatično iskoristiti, ne? Vijnana znači razumijevanje, to znači taj malo višlji level do kojeg mi svi želimo doći. Mi bi zapravo jako rado bili konstantno na tom
na tom nivou razmišljanja, jel tako? Da mi možemo odlučivati, da smo svjesni, da imamo vremena izvagati informacije, ta. To je šta kako, pa kako ću se odlučiti, a ne samo pričati, ne znam što si rekao. Vidjana Maja Koša je i ona promatračka svijest, znači ti recimo to meditiraš, znači ko je onaj koji vidi? Ok, mi znamo da je to subjekt, onaj jedan, ali u tvom tijelu, u tvom umu imaš onaj jedan koji nadgleda čita vrtije, jel tako? On vam se nalazi u Vidjana Maja Koši. Promatrač. I imamo još i Ananda Maja Košu. Ananda Maja Koša je, Ananda je, šta? Pa da, blaženstvo, tako nekako ćemo to prevesti bliz. To znači da si ti svjestan da ti nisi odvojen od objekata, nego da si spojen. Znači, Ananda se događa u samadiju, jel te? Ananda se događa kad ti se digne kundalini, Ananda se događa u svakom transu zapravo, jel tako? Kad ti više nisi odvojen od objekata. Kad se vi, sad ne znam, neko od vas će možda se prepoznati, ali uplešete se, ok, odete na koncert benda koji volite i uplešete se, vi ste u transu. I spojeni ste sa svima okolo, jer svaka mala promjena koja se desi, ako je tako tamo neko razbio pivo, tebe će omest, jer to je dio tebe taj čas, jel tako? Ono, jako ti je važno. Ne? Zanimljivo je pogotovo kad odete nove transoidne stvari, ne? Koliko se spojiš sa svime što je tamo, jer svaka mala promjena će ti omest tvoj trans. Okay? Znači, Ananda je zadnji taj omotač prema poimanju sebstva i uglavnom je, jel te, kod ljudi baš nije razvijen. Ne? Imaju ga sveci, mistici i tako dalje, onda imate one aureole koje crtaju oko svetaca, to vam je Ananda Maja Koša. Ne? Odnosno, to je ponekad i aura i tako dalje, jer ovih naših pet koša i sve naše čakre i nadi i tako dalje čine auru koja je zapravo naše energetsko polje. Sad, je li svjetli aura ili svjetli Ananda Maja Koša, potpuno nebitno. Ne? Jogom mi čistimo sva naša tijela, je li tako? Znači, Ana Maja Koša, tijelo hrane, čistimo s čime? Sa hranom, sa asanama, je li tako? Sa zvukom. Znači, zvuk vam je temeljna vibracija, odnosno zvukom možete očistiti sve. Ako imate prostor koji je apsolutno užasno energetski zastajao ili su tu ljudi se svađali ili je bilo nešto loše, vi ćete tu pustiti jako glasnu muziku, donijeti bubnjeve, baš to. Dakle, to rasprši energiju. Znači, zvukom manipuliramo energiju. I tome vam služi nova godina. Znači, nova godina služi tome da ti jako, jako glasno izbaciš sve energije od prošle godine. Aha. I očistiš prostor. Okay. I zato je uvijek glasno za novu godinu. Mi to malo krivo protumačimo pa bacamo petarde, to baš nije neka fora. Ali muzika jaka, ako vam bude trebalo bilo što očistiti, dobar tulum. Čisti čuda. I naravno, čisti se nesebičnim djelovanjem. To ćemo ponoviti pet puta, jer nesebičnim djelovanjem se čisti svih naših pet koša. Ok, Prana Maja Koša, već smo rekli s čime se čisti. Pranajamom. Mudrama bandama, jel tako? Da, mudrama bandama. Kontroliramo, čistimo. Opet zvukom i opet nesebičnim djelovanjem. Mano Maja Koša, čita vrti tijelo, s čime čistimo? Meditacijom, suosjećanjem, satsangom, znači komunikacijom sa nekim mudracem. Ne? Mislim, mudrac može biti bilo ko, to ako sam zaboravila reći, naši roditelji su naši najveći učitelji, može biti to, satsang. Ali načelno se ovoga... Načelno mislimo na nekog učitelja koji razumije ove naše probleme. Mano Maja Košu čistimo pridržavanjem jama. Vidjana Maja Košu
intelektualno tijelo, to je ono tijelo koje donosi odluke, čistimo kako? Opet meditacijom, jel tako? Mantrama, okay, opet zvukom, opet nesebičnim djelovanjem i opet satsangom. Znači, satsang u smislu komunikacije o ovim temama vam je jako koristan zato što sebi razjasnite hrpu stvari. I Ananda Maja Košu čistimo čime? Samadijem i nesebičnim služijem, definitivno, ali i veseljem. Okay? Vi kad ste jako, jako sretni, vi ste zapravo u Anandi, jel tako? Kad si ono totalno happy, ti si u transu, ti si u Anandi, a u nekoj vrsti samadija. Ne? I time čistiš Ananda Maja Košu. Okay.